Poštovane kolegice i kolege vijećnici, srdačno vas pozdravljam i otvaram 4. redovitu sjednicu općinskog vijeća. Također pozdravljam načelnika općine i njegove pomoćnike koji su danas ovdje. Pozdravljam djelatnika OSC misije u BiH, terenskog ureda u Travniku. Također na ovu sjednicu danas su pozvani predstavnici DD Medijapan u stečaju, koje također pozdravljam gospođu Eminu Akrak, Mladenku Brnić i Ilku Rajića. Na ovu sjednicu su bili pozvani određeni gosti, od kojih se pojavio danas gospodin Željko Omazić, koje također pozdravljam kao predstavnik vijeća povjeritelja DŽ Medijapan u stečaju. Predsjednik odbora povjeritelaca, hvala načelniče. I naravno na koncu pozdravljam sve slušatelje radio postaje Busovača. Konstatiram da je na današnjoj sjednici nazočno 20 vijećnika od ukupno 25, tako da ovo vijeće može donositi pravovaljane odluke. Svoju nazočnost danas opravdali gospodin Stipo, izočnost, pardon, opravdali su gospodin Stipo Krišto zbog bolesti, Josip Mravac zbog obaveza, Faruk Šečić također zbog bolesti supruge, a ostali nisu se javili, ali očekujem da će se pridružiti nastavku rada ovog općinskog vijeća. Da li netko od vijećnika želi postaviti vijećničko pitanje? Gospodin Zoran Marić, izvolite Zoran. Štovana predsjednice, štovani načelniče, štovani gosti, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam ugodan rad na našem općinskom vijeću. Ja ću postaviti dvije pitanja. U pojedinim pitanjima će se pronaći možda još koje više, ali srž nas. Prvo je, tko je nadležan da sprovode odluke o radu ugostiteljskih objekata u Busovači glede radnog vremena, ulaska maloljetnih osoba i točenje alkohola istina? Drugo, tko je dužan poduzimati aktivnost na sprečavanje prodaje alkohola i cigareta malodobnim osobama? Tko je do sada kažnjen za ta djela? Treće, što je sa kanalizacijom na Busovačkoj planini? Koliko je parcela prodana na obe lokacije Busovačka prirodce? Da li je došlo do proširenja površine, a da nije izvršila zakonska procedura namjene zemljišta šumskog građevinskog? I gdje su utrošena ta sredstva prodaje? Četvrto, zbog čega nisu objekti u funkciji koji su privatizirani, jer vidimo da propadaju, a na birovu ima dosta osoba koje ne radi. Peto, koliko na općini Busovača radi objekata na crnom, a nitko ništa ne poduzima da se stave u zakonske regule? Zahvaljujem. Sljedeći se javio gospodin Emil Velte. Uvažene dame i gospodo, dragi gosti, poštovani slušatelji radio postaje Busovača, sve vas lijepo pozdravljam. Sve u zadnje vrijeme koje je išao na ovoj relaciji dole prema Gudelju, svjedoci smo svi opasnosti koja vrijeba u prometu svim sudionicima, osobito pješacima. Ja ću danas postaviti ovdje pitanje na tu temu, znači što su konkretno nadležne službe poduzele u cilju zaštite sigurnosti u prometu na relaciji u ovoj ulici Nikole Šubića Zrinskoj, na relaciji Busovača Gudelj, po pitanju
započete, a nedovršene izgradnje nogostupa. Ovim putem također molim nadležnu službu da poduzme po ovom pitanju sve aktivnosti koje su u njenoj djelokrugu rada. Zahvaljujem. Sljedeći se javio gospodin Pavo Relota, liječnik. Sve vas srdačno pozdravljam, posebno načelnika općine gospodina Anasa Mekića i njegove pomoćnike. Ja ću postaviti liječničko pitanje. Jedna digresija kako je forma ovog liječničkog pitanja. Dana 6.12.2012. godine na prvoj radnoj sjednici općinskog vijeća razmatrana je informacija o nelegalnoj i nezakonitoj odvodnji jednog od izvorišta Topalovićeg potoka koji se nalazi u vodozaštitnoj zoni. Pitanje za javno komunalno poduzeće, komunalac, načelnika i nadležnu općinsku službu. Šta su poduzeli na rješavanje ovog problema od primarne informacije do danas i kada će se izvorište vratiti u prvobitno stanje? Zahvaljujem. Imam još liječničkih pitanja. Gospodin Marko Šantić, liječnik. Pozdravljam. Ovako, prije pitanja, znači, dana 6. prosinca 2012. godine na prvoj radnoj sjednici općinskog vijeća donesen je zaključak kojim je nadležna služba obavezuje da izradi pregled urađenih infrastrukturalnih projekata spremnih za apliciranje prema višim razinama vlasti i pregled projekata koje bi trebali uraditi u 2013. godine. Te da se ovom izjasni općinsko pitanje, znači, ovako, pitanje glasi, zašto nadležna služba nije uradila ovaj pregled i pripremila za današnju sljedeću općinsku vijeću? Zahvaljujem. Da li ima još liječničkih pitanja? Nema. Da li ima neko spreman odgovor na određena liječnička pitanja? Nema, znači prema proceduri odgovor na liječnička pitanja. Zahvaljujem. U materijalima ste dobili, znači uz poziv dobili ste dnevni red koji je usvojio kolegij općinskog vijeća na svojoj sjednici 6.2.2013. godine. U međuvremenu, 8.2.2013. stigao je zahtjev djelatnika DD Medijapan u stečaj za izjašnjavanje o smjeni stečajnog upravitelja. Zašto sam procijenila da treba da se nađe na dnevnom redu današnje sjednice, te predlažem da se iz praktičnih razloga, budući da su na ovu sjednicu pozvane stranke, znači predstavnici djelatnika, predstavnici odbora povjeritelja, da se iz praktičnih razloga kao druga točka dnevnog reda stavi ova informacija, a da se sve ostale točke pomjere za jedno mjesto. O ovom prijedlogu jutro se izjasnio, pozitivno se odredio i kolegi općinskog vijeća znači, na sjednici održanoj jutro. Da li ima nekih drugih prijedloga za eventualnu izmjenu ili dopunu dnevnog reda? Nema. Dajem dakle prijedlog kolegija na glasovanje. Tko je za to da se kao druga točka dnevnog reda informacija o tijeku stečajnog postupka u DD Medijapan Gustovača da se stavi na drugo mjesto, na redni broj 2, a da se ostale točke pomjere za jedno mjesto. Tko je za? Ima li netko protiv? Nema. Suzdržanih? Nema. Zahvaljujem. Konstatiram da je jednoglasno usvojena odluka o izmjeni dnevnog reda. Tako za četvrtu sjednicu općinskog vijeća predlažem dnevni red koji ću pročitati radi tonskog zapisa.
Pod jedan je usvajanje izvatka iz zapisnika sa treće sjednice općinskog vijeća Busovača. Pod dva, informacija o tijeku stečajnog postupka u DD Medijapan Busovača. Pod tri, izvješće o izvršenju programa rada općinskog vijeća Busovača za 2012. godinu. Pod četiri, prijedlog programa rada općinskog vijeća za 2013. godinu. Pod pet, prijedlog odluke o visini naknade članovima općinskog izbornog povjerenstva za 2013. godinu. Pod šest, izvješće o realiziranim odlukama i zaključcima općinskog vijeća Busovača za period 1.5. do 1.1.2013. Pod sedam, prijedlog proračunskog kalendara za 2013. godinu. Pod osam, prijedlog programa zajedničke komunalne potrošnje za 2013. godinu. Pod devet, prijedlog rješenja o davanju suglasnosti Bokunović Dušku da može otuđiti nedovršene vikend objekte na Pridolcima. Pod deset, konačno izvješće o provedbi komponente potpora općinskom vijeću. I pod 11, tekuća pitanja. Možemo preći na prvu točku dnevnog reda, usvajanje izvatka iz zapisnika sa treće sjednice općinskog vijeća. Izvadak ste dobili, da li ima primjedbi? Nema. Sukladno poslovniku o radu, koliko nema primjedbi o izvatku zapisnika se ne izjašnjavamo, smatra se za izvadak iz zapisnika usvojen. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, izvješće o izvršenju, informacija o tijeku stečaja, stečajnog postupka u DD Medijapan Busovača. Znači, u uvodu sam rekla da je 8.2. nakon zakazivanja sjednice, dakle, da su djelatnici Medijapana obratili se zahtjevom o izjašnjavanju o smjeni stečajnog upravitelja. Evo zašto smo, znači, zajedno načelnik, tajnica, ja procijenim da se nađe na sjednici općinskog vijeća, kolegi podržao i je ovo vijeće usvojilo. Budući da je u ovom poduzeću kompleksna situacija, procijenili smo da je potrebno da, znači radi kompleksnijeg sagledavanja ovog problema, da pozovemo i pozvani smo. Znači, 8.2. pozvali smo stečajnog upravitelja, gospodina Nijaza Dervišića. Jeste, pozvali smo predsjednika suda, gospodina Gorana Dujića, koji imenuje stečajnog upravitelja. Pozvali smo gospodina Željku Omazića kao predsjednika odbora povjerilaca i naravno pozvali smo predstavnike djelatnika Medijapana. Vi ste jutro, znači, nismo uputili ovaj materijal ranije, nego ste jutro dobili to sve na klupama. Međutim, ja pozivam predstavnika djelatnika Medijapana, ukoliko ocijeni da ili da pročita ovaj svoj zahtjev ili da nas upozna, znači sa usmeno da nas upozna sa problematikom s kojom se susreću djelatnici Medijapana i razlog, znači, razmatranja ove problematike na ovoj sjednici. Pa evo, ja pozivam gospodina Ilku Rajića da nam pojasni stanje u Medijapanu. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Ja bih malo u početku ispravio odmah predsjednicu vijeća. Nije kompleksan problem, nek smo mi od njega napravili kompleksan problem. Našim aktom
koji je općinskom sudu Travniku zapljenjen dana 15.11.2012. godine pod idejem broja 51-1-2-3-4-4-8-3-1. Tražili smo stečajnog suca smjenu stečajnog upravitelja gospodina Nijana Berišića. Iz razloga našeg nezadovoljstva njegovim dosadašnjim radom, a u skladu sa važećim zakonom stečajnog postupka Federacije BiH. Međutim, i nakon naših agencija od 7.1., 15.1. i 25.1.2013. godine do danas nismo dobili bilo kakvu povratnu informaciju o poduzetim radnjama kada je pitanje postupanje stečajnog suca po našem zahtjevu. Do danas objavljene dvije javne prodaje. Kako je u samom stečajnom postupku na ovaj naslov, odnosno na ovu problematiku, kao predsjednik načelnik općine, gospodin Mekić je predložio parcelizaciju prostora u Negepanu. Kako je ista pod hipotekom porezne uprave, dakle kompletna imovina je pod hipotekom porezne uprave, kasnije se pojavili i drugi kao banke i tako dalje, međutim u prioritetu već u 6. mjesecu 2006. godine Poljska je stavila u hipoteku. Na temelju navedenog, općinsko vijeće Busovača je na svojoj 32. sjednici održano dana 30.5.2012. godine donio odluku parcelizaciji radne zone Japana u Sočju Srećaju gdje je decidno navedeno način parcelizacije zone Dana 7.5.2012. godine na ruke općinskog načelnika Busovača upućen je zahtjev od strane stečajnog upravitelja Deriš Njaza u kojoj stoji da na sjednici odbora povjeritelja održanog 26.4.2012. godine u prostorijama stečajnog dužnika razmatran prijedlog gdje se izvrši parcelizacija u tri varijante. Po tom prijedlogu je predviđeno da se proizvodna hala sa pratećim objektima proda zasebno. Ovo dobro zapamtite da je veoma bitno u daljoj analizi ovog stečajnog postupka. Nakon prihvatanja odluke o parcelizaciji 9. mjesecu 2012. godine općinskom sudu Travnik održao sastanak o prodaji ukupno parcelisanog zemljišta sa proizvodnom halom sa zaključkom da se objavi prodaja, što ni do danas nije učinjeno. Ponovo je zakazan sastanak 29.10.2012. godine u istom sudu, koji nije održan iz razloga što prodaja nije bila objavljena. Iz navedenih razloga, kao radnici povjerenci, možemo jedino zaključiti da se radi o odugovlačenju procesa iz ličnih razloga stečajnog upravitelja, zbog izuzetno visoke mjesečne naknade koju prima za navedenu dužnost po navodnicima radio ne radi. Kako stečajni upravitelj već vodi stečajni postupak u 4 firme, a sad čujem da je uzeo učešće u stečaju u 5. firmu u Vitezu, i ovom našem zahtjevu se pridružuju radnici, povjerioci, po članu zakona 143, koji nisu ostvarili radno-pravni status, odnosno osigurali radno-pravni status u DBM Japanu. To je ukupno 46 radnika koji imaju i presudu, a zastupani su po advokatu Kadri Bašić Dževadu iz Zenice. Presuda je rješena i o visini svojih potraživa, dakle uvezivanje radnog staža 1991. do 2005. godine. Obzirom da vam iz ranijih perioda ova problematika poznata, uz ovaj zahtjev vam prilažimo zahtjev koji smo uputili općinskom vijeću u Travniku, drugu stečajnu suca, za smjenu stečajnog upravitelja, po kojem je od vas kao najvišeg predstavničkog tijela općine Busovača u cilju ubrzanja provođenja postupka stečajnog Japan DD
čime bi se riješila pitanja umirovljenja većeg broja bivših uposlenika izvršene obveze prema povjerenicima. Tražimo na razmatranje navedenog pitanja postavite na sjednicu opštinskog vijeća Brusovača i zauzmite konkretan stav u smislu odluke koja će se poslijediti stečajnom sudu. Rješavanje navedene problematike smatrajte urgentnom iz razloga što je općina Brusovača i stečajni nasljed treba namiriti svoja potraživanja u iznosu od cirka 30 milijuna kuna. Vašu odluku koju isto možete dostaviti načelniku, očekujući vaše postupanje po ovom našem zahtjevu, najviše nam se zahvaljujem na poštovanje. Mi smo 2007. godine napravili za radnike koji su radili, odnosno te su više bile u Medeplanu, ugovor sa federalnim zavodom PIO MIO o odgođenom plaćanju s tim za 192 radnika za period 97. 2005. godine. Evo sad ću vam samo da vam kažem. U zapisniku o kontroli obračuna i uplati doprinosa penzijskom i invalidskom mirovinskom osiguranju morali smo dostaviti sve podatke koji su traženi, a nije bilo zaista puno, tako da u Medijapanu nema operativno ljudi koji bi to mogli rješavati. Ja sam na jedete i jade to nekako uspio da ostavim. I za sve radnike koji su bili u tom statusu sam pratio pojedinačno M4 obrasce u mirovinsko osiguranje. S tim da po ugovoru će se oni aktivirati kada se uplati dug koji nam je preostao. Obzirom da je Medijapan većim dijelom pod hipotekom Poreske uprave, Poreska uprava je u svojim aktivnostima 2007. godine prodala značajan dio te imovine i obzirom da oni nemaju tu svoj račun, direktno sredstva usmjeravao na mirovinsko osiguranje. Tako da je usmjeran negdje oko 537 milijuna maraka i ostali smo dužni 56.900 KM da bi svi zaposleni radnici bili, da tako kažem, identifikovani i kada dođu na red za penziju, odnosno mirovnu, da idu u komotu, da ne ganjaju nikakve papire. Međutim, pare nismo smjeli dirati, dakle, nikom se nije smjelo potpisati to išlo u kompletu. Dolaskom stečajnog upravnika gospodina Dervišića, taj kontinuitet narušen. On je počeo, ja ne znam po čijem naboru, i ako sam ja par puta mu davao te materijale, on se oglušio, počeo potpisivati na sumce. Nekom do 2002., nekom do 2003., nekom do 2004., nekom od 1997. do 2005. itd. I ja sam otišao u invalidsku penziju kao 100% invalid i meni je potpisao do 2002. godine, dovući me s posla, kad sam počeo raditi, kad sam završio s poslom, a on mi izdao rješenje u penzijnom stanju. To je jedna ovako činjenica koja stoji. Evo je dolazno na Medijapan. Prvo što je uradio je usliku radijata. Nikakvu informaciju o Medijapanu. Šta je proizvodio, koliko je radnika imao, kakve su obaveze prema radnicima. Ništa ga to nije interesovalo. Dakle, samo pare. I sad je prošlo 3,5 godine od stečaja. Da je to ne neka velika firma. To se moglo možda i opravdati. Jer stečak, nažalost, po zakonu koji je šupanj, totalno šupanj, da ne možete naći za koje vrijeme se mora stečaj završiti. Jer to je neograničeno vrijeme, ima negdje po 10-15 godina to traje. I on čini mi se očito maksimalno da iskoristi. Dakle, samim tim potpisivanjem je narušen sporazum i on ga je samo inicijativno prekinuo.
Da li ima tu još neki radnji? Ja sad ne znam. Ali mi smo odgovarali na prijetnje Pio Mio, pa smo stali i molbe. Evo, pročitat ću vam samo jedan. Dug po predmetnom sporazumu koji je potpisao općinski načelnik Frasi Mekić i ja kao tadašnji direktor, poslali smo Mirovinskom i kaže, dug po predmetnom sporazumu, broj taj i taj uznos od 635.834 marke, izmiren je do iznosa 537.000 maraka. Potvrde je od 25.2.2008. godine. Ostatak duga je u svom nalogu za plaćanje poreznih obaveza verifikovala i poreska uprava. Daljom prodajom opreme i strojeva od strane poreske uprave dug je smanjen za 41.700. Te ukupna obveza prema MIU sa 31.12.2005. godine iznosi 56.956 marka. Da smo to uplatili, nikakvih problema i ja sad i moje kolege i predsjednik odbora povjerovaca ne bi bilo. Dakle, ne bi nas interesovalo više šta se dešava u odnosu na stečajnog upravnika. Dakle, mi hoćemo, mi radnici hoćemo svoje, on hoće pare, mi mu možemo to omogućiti, međutim i zakonom o stečaju, odnosno stečajnom postupku, tamo pročitao sam na par puta, piše da tu određuje stečajni sudac na prijedlog odbora povjerovaca, ali je nekako retroaktivno on napravljen, pa se vraća na članove koji su trebali biti primijenjeni prije. Veoma često se mijenja, nema prečišćenog teksta, tako i dalje i tako dalje. Mi smo dobili na kraju krajeva i nalog mimo ovoga što je poreska uplatila za plaćanje poreznih obaveza. Dakle, ovaj ostatak duga je poreska obaveza. I stečajni to treba da shvati. Da dug prema Mirovinskom koji je verifikovan u stečajnom postupku na ročištu, prvog koje je održano u općinskom sudu u Travniku, mora da se razlikuje, obzirom da je ovo porez od duga prema Mirovinskom. Na kraju krajeva on je to i razdvojio, tako je da je dug za 2006, 2007, 2008. godinu pola priznao poreskoj, 180.000 i nešto maraka i 180.000 maraka je priznao za ovu Mirovinsku. Dakle, još tu ima prostor. Tako da je načelnik općine Velebovoj, mi smo bili na sastanku i kod stečajnog suca i bili smo na sastanku u poreskoj upravi i sve je to bilo ok dok nije došao ova parcializacija i kad smo trebali to fino da prodamo, nastali su problemi. Kaže, nije po zakonu. Šta nije po zakonu? Moramo pitati poresku upravu. Jedna zovite telefonom pa pita. Niko nije htio da pita. A nama je fino rečeno da mi možemo prodavati imovinu stečajnog dužnika na koju poreska dala hipoteku po svom nahođenju, odnosno po zakonu o stečajnom postupku gdje odluku donosi stečajni sudac i odbor povjerenika. Ali da oni u raspodjelu tih sredstava ne mogu nastaviti. Što je i logično. Dakle, mi smo dobivali dosta opomena od Pio Mio da će oni prekinuti ugovor. Mi smo odgovarali, molili, to je bilo i u vrijeme načelnika Nikice. Išli smo u Mostar, dole zamjenik generalnog direktora, ovo nas nije istero kad sad traže da idemo praktično na adresi. Pa ćemo vam platiti, bude jer ima milijonski dužnik. Drugi problem je problem sa 27 radnika koji su uistinu u prioritetu bili kao u prvom redu tih priznatih potraživanja i dobili su po 8 prosječnih plata na nivou federacije.
Međutim, prijavom na zavod za zapošljavanje postoje dug. Tada su dug prema zavodu za zapošljavanje. Tada je pozvan stečajni sudija da potpiše ugovor sa zavodom, meni je drago što je gospodin ostao tu, i da će, gdje će stajati da će on to priznati u stečajnoj masi. Međutim, on je to odugovlačio, onda su oni našli ti 27 radnika, ja nisam tu učestvovao jer sam ostao dobar radite. Našli su advokata koji su debelo platili i nakon toga je on to potpisao. Hoće nam posudila neke pare da se to uplati iz moralnih razloga da se problem riješi. Dakle, ovako ispada da je problem kompleksan. Međutim, napravili su ga drugi da bude kompleksan. On se može riješiti jednom rečenicom. Da se izvrši prodaja medijapana odmah, zainteresovani ima i bilo je. I kad otvorimo koverte, onda stečajni ne da. Onda kaže, to nije po zakonu, moramo prijaviti od vas. Međutim, izvršene su dvije prodaje. Treća prodaja po zakonu može biti slobodno pogodbom. Dakle, u saradnju sa vijećem povjeritelja, on može izvršiti tu prodaju. Kad smo otvarali koverte, obzirom da nisu na njega dolazili, nego na medijapan, ja sam osjetio šta je, ne vjeruje nikome, nego sami sebe. Si sad nas dovodi u poziciju, u medijapanu nema nikoga. Dolaze i ljudi, od prije rata trebao neki papir, ovi ovdje u mirovinskom već gubili, ne vodi se na evidenciji. Nije prijavljen. Radio mi da je planu 10 godina čovjek nije prijavljen. Trebaju papiri. Nije odjavljen. Trebaju dokaze. Sve to ima u personalnim kartonu. Neko to treba da da. Ništa od 13 plaća nije isplatio radnicima u medijapanu, odnosno dole protivu. Plus topli obrok, on idu na posao i rade po 3 dana, 1-3 dana. 3 dana drugi. Drva im nije odezbijeli, oni ga mogu, nemaju se gdje obrijati. A u zakonu fino stoji da može odezbijeti za djelatnike koje je ostavio na poslu toku stečajnog postupka zajmom. Dakle, on može od suda zajmi pare da nam da plaći. On je sad rekao, kad se proda ili kad suda to proda, pa ćemo mi to vidjeti. Od toga nema. Obzirom da se počaši svašta priča, čak i naši radnici ne mogu da shvate da samo smo mogli proći da svima bude uknjiženo stanje, pa kad dođe vrijeme za penziju, odnosno mirovinu, ne treba nikakve papire ganjati, ovdje sad to ide preko poreske uprave, automatski ide u penziju. A sad ne može, sad je u nekom potpisao, narušio ovaj kontinuitet, skinuto para, izgubili smo 200.000 maraka popusta. 200.000 maraka popusta i sad ide ukupna suma koju je poreska uplatila. Dakle, umjesto 530, umjesto 800.000 maraka, mi imamo 537.000 maraka. Odakle mu to pravo i komu je rekao da to radi? I u zakonu piše da takve slične ugovore mora priznati. Jer lakše je plati 63.000 maraka ili 1.000.000 maraka. Tako i za ove radnike po članu 143, njih ima 46. Ja sam prepustio da to riješi glava advokata, Hektor Perizović iz Ravnika, koji je zastupao medijapan i Međar Karibašić iz Renci. Po oni kako se dogovorili da to bude u korist radnika, radi se dobro, iznosi postoje, dakle samo treba dobra volja da se to uradi. Općinski načelnik se priključio našem zahtjevu kao potpisnik ovoga ispred povjerovaca i rekao sam koliko je prilike i dug prema općini, ne znam tačno, sa predstavnikom Elektroprivrede čine skoro pola prijavljenih potraživanja, a po zakonu treba 1/5 prijavljenih potraživanja od strane najmanje 5 povjerilaca da bi se
mogla tražiti smjena stečajnog upravnika, a što je u nadležnosti skupštine Polja Hrvatska. Dakle, svi povjerioci su članovi skupštine i zato smo mi na taj način ništa postupili. Mi imamo ovdje zapisnike gdje on sam sebe negira i stavlja u neugodan položaj, vjerovatno zato danas nije ni došao. Prvo da vam kaže, ja ne vjerujem ni stečajnom sudi, on dojca su iz jajca, hvala Bogu, znaju se. Ali eto, mi smo skloni da ljude sa strane dovodi nam da nam rješavaju pitanje u Medeplanu. U prijedlogu našem je gospodin Asim Mekić. Mi smo ga predložili da imamo prostog razloga što je čovjek par godina radio u Medeplanu. Ulje pan, jedan artista fašizma. Obzirom da je radio dobro par godina, a problematika Medeplana, hvala Bogu, je ista i prije rata i sada, tako da mislimo da bi on mogao, obavljajući ovu dužnost, samo brzo završiti stečajni postupak. Gospodine Ivko, oprostite, ali evo, mislim da smo shvatili situaciju. Evo, probajte da danemo priliku i drugima koji imaju važne informacije. Ako imate pitanja, na svako pitanje, mislim da vam mogu odgovoriti iz ove problematike. A da ne pričamo o čaši, Ivko je lopov ili to, čak i direktor je lopov, sad je bila plaću. Ja malo, ako može prijeći. Pa evo čekam da. Ne, ja čekam neko će neko pitanje. Evo, zahvaljujem. Evo, dajem riječ načelniku. Gospođo predsjednice, dame i gospodo prisutni, uvaženi naš slušalac, sve skupa vas pozdravljam. Ja ću nastojati što je moguće kraći, ali ipak da kažem neke stvari hronološki kako su se kretale i od prilike da kažem koje bi radnje i postupke i mjere trebalo preduzeti u rješavanju ovoga svega. Ja sam između ostalog iskoristio svoje pravo i pokrenuo sam stečajni postupak u Medeplanu prije 3,5 godine. I to smatram opravdano. I na kraju to se i pokazalo od prilike tako, jer Medeplan se ne može revitalizirati, nema više tamo proizvodnje i bolje je što prije riješiti, ma kakvo rješenje, nego da stoji ko što je sad. I da nismo pokrenuli prije 3,5 godine, da smo to danas učinili, tek danas bili na početku, možete zamisliti kako to dalje išlo. Ali dobro, to je neka druga priča. Za pokretanje stečajnog postupka bilo je potrebno preduzeti određenu radnju i uplatiti određenu sumu sredstava da bi se taj proces mogao odvijati, mi smo to radili. Između ostalog, proces u zakonu stečajnog postupka kaže da imaju tri tijela koja aktivno učestvuju preko kojih se odvija proces stečajnog postupka. Pod prvo jedan to je odbor povjerovaca koji bira skupština, inače od tog odbora je gospodin Omasić, i on ima određen broj članova i to je jedno operativno tijelo koje donosi određene odluke da bi se proces odvijao. Stečajni upravnik koji operativno odrađuje ono što odbor donese u skladu sa zakonom, normalno je koje vrši prodaju direktno, on je zadužen za to, i stečajni sudija koji između ostalog nadgleda, to jest vodi zakonitost postupka. Ne mora znači da ovi prethodno nabrojani znaju zakon dobro, trebali bi da znaju, ali ako slučajno dođe do nekih grešaka, da tako kažem, stečajni sudija je tu koji kaže stante, to ne može tako, to treba ovako i tako. Znači, to je urađeno. Istina je ovo što je Juko rekao da su tražili od mene da predložim za stečajnog upravnika gospodina Asima Sunolapašća. Ja to nisam uradio. I ispalo je da sam pogriješio i vjerujte da smo na početku ja bi opet isto tako uradio. Znači, ponovo napravio isto grešku. A evo zbog čega. Da se bilo šta desilo negativno, bilo bi to rade ljudi iz Usilaće. To nisu dva čovjeka iz Jajca, nego to su dva Asima iz Usilaće. Mi bi bili grobari Medeplana koji već prethodno nije radio. Ima ljudi koji znaju taj posao i nek rade. I stečajni sudija, predsjednik suda, u stvari, ne stečajni sudija, on tada nije bio stečajni sudija. Nego je predsjednik suda nadležan da odredi ko će biti stečajni upravnik.
i predsjednik kaže, ja sam ima čovjek koji to dobro radi, kod predsjednika nema ništa protiv, vi ste nadležni za to, izvolite imenujte. Na kraju krajeva on mene i vas ne mora ni pitati o tome. I on je imenovao gospodina Nijaka Drvišća i proces je krenuo. Sam taj proces ima određene radnje. Stečaj podrazumijeva od prilike, Medijapana više nema pod navodnim znacima i treba ga prodati. I treba Medijapan da prikupi sve ono ko je njemu dužan i kome je Medijapan dužan. I kad se proda Medijapan, da se dio tih potraživanja prema tim njihovim kupcima, prema tim njihovim kome su oni dužni, izmiri. Da li će to biti u cijelosti ili djelomično, to je sad za kojim ciklu se proda Medijapan. Pretpostavno, da je Medijapan dužan stotinu nečega i proda se za stotinu nečega, svi će biti izmjene. Pretpostavno, da je Medijapan dužan stotinu, a proda se za 50, šta će se desiti? Ima po zakonu definisano svi isplatni redovi, prvi, drugi, treći isplatni red. Prvo se namiruju troškovi stečajnog postupka, drugo obaveze prema radnicima i treće prema ovim dobavljačima. Ove prve dvije obaveze, jer prva će biti izmirene, a ova treća dijeli se ovo ostalo procentualno koliko ko dobije. I dobro, te radnje su obavljene, to je bilo malo posla, ima tamo i vremena, kaže se da se određen rok da ljudi prijave potraživanje i tako dalje. Međutim, objavljeno su dvije prodaje Medijapana u cjelini i nije bilo zainteresirano. Jest, ali to su bile, da tako kažem, neozbiljne ponude s obzirom na vrijednost Medijapana. Ali zvanično niko. I taj proces je trajao i onda sam ja došao na ideju da kažem, pa dobro ljudi, ajmo nešto činiti od prilike, evo, znaju, gospoda koji su pristupni, možemo predložiti neku drugu varijantu. I onako, palo mi je na pamet da Medijapan isparcelišimo, da tamo napravimo neke parcele, gledano tehnološki, gledano komunikacijski, infrastrukturno i tako dalje. Što to znači? Znači da smo Medijapan podijelili neki desetak, 15 cijelina, od 5 do 15 do 20 duma, ali svaka da ima izlaz na put, svaka da ima, ne znam, ja ono da bi samostalno mogla funkcionirati ko zasebna jedinica. I mi smo napravili tri varijante i to smo predložili. Ja sam to predložio odboru povjerovaca, predsjedniku, znači stečajnom sudi i predsjedniku suda i stečajnom upravniku. I oni su rekli otprilike da je to dobro i rekli su da je najbolja varijanta koja je predložena varijanta broj 2. I onda smo se odlučili za varijantu broj 2, da ona bude operativna. Ta varijanta broj 2 je nabačena na papir. Da bi se to uradilo, trebalo je tamo izvršiti tačno određena mjerenja, bilo je to pomjeranje rijeke, bilo je svašta. I da bi se to sve desilo, mora tamo biti precizno izmjereno. Sve Medijapano je već naraslo drveće po nekih 5-6 metara. Morali smo angažirati neke ljude koji su sjekli to drveće, da bi naši geometri mogli tačno izmjeriti te parcele koliko koja iznosi kako. I to je urađeno. I onda smo došli na jedan od ovih sastanaka i rečeno je ok, to je u redu, idemo u prodaju. I od tada pa do sad nije se desila ni jedna prodaja. Ja znam ako je Medijapan skup i ako se nije mogao prodati kod cijelina, to evo aj trenutno zaboravimo, ali sad ima zainteresirani za pojedine prodaje. Zašto se Medijapan ne prodaje? Ja lično nisam zadovoljan i bio sam broj jedan koji je potpisao skupa sa uposlenicima smjenu stečajnog upravnika i sad stojim za to. Ma ko to tamo bio, zato što se ništa ne dešava. Gospodine Ilko, nema idealnih zakona, zakoni su manjkavi, ja to razumijem. Međutim, ne može se u zakonu odrediti koji će to biti krajnji rok za prodaju nečega. Iz razloga kako ćete prodati ako vam se niko ne javi. Znači, nema krajnjeg roka, ali ima tačno napisan i propisan rok koji kaže da se u roku u tom vremenskom periodu mora objaviti prodaja. Pa nek se niko ne javi, to je neka druga priča. I zato sam ja to potpisao, zato što se nisu objavljivale prodaje Medijapana. Ona da se objavljivala, nije prodavano, ja ne bi bio čovjek ako bi potpisao da čujte, pa nema mušterija da tako kaže. Međutim, nisu objavljivane, a ima zainteresirane. I zbog toga sam za smjenu gospodina stečajnog upravnika i sve ostalo što su vidi za toga, zato da se Medijapan proda. U drugi isplatni red spadaju obaveze prema radnicima. I ovo što je Ilko rekao je tako, od prilike, ja ne znam detalje, on to zna, sad kad su radnici u pitanju, ja o tome ne mogu razgovarati o detaljima koje on ima. Međutim, i 57.000 maraka koje je Medijapan dužan kriju miju, ja sam napisao jedan dopis,
gdje skupa smo ga potpisali, ja i Ilko, kasnije sam se opet ja obraćao federalnom zavodu prije nije i dobili smo, jer da tako kažem, rok trajanja tu sporazuma je istekao. I on može biti prekinut u bilo kom momentu. Mi smo tražili da on i dalje traje dok se ne proda medijatan bar taj prvi dio da se može uplatiti, taj dio obaveza da bi ljudi ostvarili svoje pravo radnice. I to nam je ispija nije odgovorno rečeno da, evo prolongirat ćemo roka, nije rečeno dokad. Što znači, on je i sad važeći, ali mora praviti da danas i sutra i prečutra i zamislit dana neće biti prekinut. Vidite, mi smo preduzeli sve neke mjere da bi se Medijapan mogao prodati. I u ovom momentu moje duboko odlučenje je da se može prodati bar dio Medijapana. Je li to 10 ili 70%, ne znam, ali može se prodati dio Medijapana koji bi izmirio troškove onima kojima je najpotrebnije, a to su uposlenici. A ono ostalo, ako ima zainteresiranih, hvala Bog, nek se prodaje, ako nema, ne možemo mi sad glavom kroz, ali u svakom slučaju treba objaviti prodaju Medijapana transparentno u novinama i zna se kako ide proces, ima tu neka komisija, ima tu ovo, ima, ali to se ne radi. Iz razloga što se to ne radi, ja predlažem općinskom vijeću da donesete odluku, da ponavljate ono što su radili uposlenici i ja s njima pod broj jedan tamo gdje sam se potpisao, tražimo smjenu stečajnog upravnika ili ne znam ni ja šta drugo, tražimo da bi se proces u Medijapanu odvijao. Ako stečajni sudija, u ovom slučaju ne stečajni sudija, predsjednik suda, on imenuje stečajnog upravnika. Ako on procijeni da to treba uraditi, on će to uraditi. Ako procijeni da ne znam, bio šta drugo, ja sad ne mogu ući u njegova razmišljanja. Ali smatram da trebamo ovdje zauzeti stav i obratiti se predsjedniku suda da operativno djeluje i to hitno. Jer je ovo općinsko vijeće u proteklom sazivu radilo sve što je bilo potrebno da se desi ovo što se desilo. Znate, rečeno vam je treba izvršiti parcelizaciju, pa je izvršena. Pa treba donijeti odluku na općinsko vijeće, pa općinsko vijeće donijelo odluku. Pa treba još neke radnje, vi ste digli dva prsta ovdje, ja ne vidim zašto taj proces ne radi. Prema tome da puno ne uzimamo vremena sami sebi. Ja bih ovdje da koncipira to jedan zaključak, da se traži hitno operativno provođenje stečajnog postupka, jer nema više nedoumica nikakvih. Što se to ne objavljuje uz jednog smjena stečajnog upravnika, jednog što god vi zaključite, to će biti vaša odluka, a uglavnom da proces krene što je moguće prije. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Zijad Prosjanac. Riječnik. Uvijek na srpisu, slušam se rame Vusovači. Ministar SDB-a podržava smjenu aktora ovoga stečajnog upravnika i sad nešto nije jasno. Ima li iko iznad stečajne sudije od sudije Beska Soko? Ima li iko da njima može da se dalje šalju ti papiri, akti i zašto? Ja, imam slučajnu informaciju da će da neka PHT, da PHT televizija država doći ovdje. Pa nek se obavi. Uključi razgovor sa povjerljivcima, sa vratim, predsjednicom Medijapana, što objavi više na televiziji, javno, glasno. Nemojmo se bojati više ko je, šta, gdje. Ljudima treba pomoć, treba da se uriješi i znači ponovo kaže podržavamo smjenu stečajnog upravnika, pa treba i stečajni sudije, tražiti njegovu smjenu i da se to već jednom riješi. Hvala. Ko se dalje javlja za riječ? Da li ima neko? Evo gospodin Nikica Petrović, vijećnik. Pozdravljam svoje
nazočni. Ma samo bi se pridružio ovim zahtjevima radnika, evo sve korektno načelnik ovdje obrazložio. Mislim da mi na razloga da s ovim duljima trebamo prihvatiti ovo i ubrzati. Da li je to smjena ili ne, mi ne možemo ovdje odlučiti. To može odlučiti predsjednik suda, to je načelnik dobro rekao, da ne bratamo tim nekakvim stvarima koje mi ne možemo odlučiti. Mi možemo donijeti takvu odluku od zahtjeva, ali zahtjev treba da bude korektan, da predsjednik suda uzme stvar u svoje ruke, da se ovdje odugovlači i da se u prioritetno pokuša namiriti taj dug. Svako ima model rada, kako bi to uradio, neko to prodao u paketu da ima zainteresirane, neko prodao po parcelaciji. Parcelacija je ovakva ili onakva, ja je inače, ali teško o tome govoriti. Međutim, onaj dug od 57.000 maraka, mislim objektivno da je bilo dobre volje, mogao se namiriti staru željezu, mogao se namiriti na različite načine, mogao je stečajni sud ili stečajni upravitelji, stečajno vijeće zatražiti sudskog vještaka, strojarske, velostrostruke, da procijeni koliko ima dole onaj željeza staro, koliko ima nekakvih motora, koliko ima ovoga, i da se ta masa proda na neki način, pa makar se prodali staro željezo, ako se prodaju staro željezo, moglo se namiriti radnici. Upitno je i teško govoriti što je to, ja ovako paušalno nabacujem šta bi moglo, ali mislim da ovdje dijelim mišljenje svih kolega vijećnika da možemo prihvatiti ovaj zahtjev, ali sa jednom dimenzijom da mi ne možemo odlučivati možemo se promijeniti stečajni upravitelj. Stečajni upravitelj treba da zadaću da ubrza taj proces, da radi, da objavljuje ono što je načelnik rekao, nema prodaja ako se ne objavljuje. Ako se ne objavi dva, tri oglasa i tako dalje, znači on mora objaviti oglas o prodaji, pa ako nema, eventualno iskoristi mogućnost slobodne pogodbe, o čemu je malo Ilko govorio, iako evo kažem, nisam totalno ono što kaže u tijeku svih tih propisa koji reguliraju ovu materiju, ali mislim pridružujem se svima koji traže da se ovaj problem definitivno ubrza i riješi i da se uputi zahtjev predsjedniku suda koji jedino može meritorno odlučiti donijeti odluku o smjeni stečajnog upravitelja ili da ubrza njegov rad. Evo toliko, hvala. Zahvaljujem. Gospodin Ilko Rajić. Naš zahtjev neće važiti ako decidno ne donesete odluku. U smislu da se pridružujete povjeriocima za smjenu stečajnog upravnika bez odlaganja i imenovanju gospodina Asma Sularpačića za novog stečajnog upravnika. Odluka samo može tako da glasi i nećemo pogriješiti. A što se tiče ovoga, mi smo naplatili ratu u štenu i ovo ovdje dobili smo u mirovinskom gdje piše na osnovu člana 21 stav 3 zakona o potpisivanju načina izmirenja dugova od 947.968 koliko smo mi imali, mi smo naplatili 264.000 maraka ratne štete. Odlukom o uvjetima raspolaganja obveznicima Federacije Bosne i Hercegovine po osnovu ratnih potraživanja pravnih lica službene novine od 75/09 u članu 2 je propisano. Pravna lica koja imaju neizmirene obveze prema zaposlenicima, fondu penzijskog osiguranja po sporazumima i odgođenom plaćanju ti obavljena dužnost su prvo izmiriti te obaveze. Ja kad sam za to pitao, kaže nije po zakonu. Sve što ide njemu u prilog nije po zakonu. Sve što je ide nama u prilog, nije po zakonu. To ne može tako. Ima tu još dosta stvari, ako treba i financijsko izvješće, mi nikad nismo dobili nikako izvješće o radu njegovog kao prema vijeću, koji je upućen u prema vijeću povjerljaca. On je dužan vijeću povjerljaca, odnosno odboru povjerljaca i stečajno sudi, ovdje u ovom slučaju predsjednik suda, da ne brkate, stečajni sudac. On je dužan da podese izvještaj. Mi smo taj izvještaj tražili par puta, zbog čega ne ide ta prodaja. Ja kažem, zainteresovan je bilo poslije parcelizacije. Otvarali smo kovete, bilo je solidnih cijena, ali on kad je vidio da će riješiti taj problem prodaje kod je pana, on je malo da je odustao.
Ako imate još kakvih pitanja... Zahvaljujem. Gospodin Zoran Marć, vijećnik iz Ope Zorana. Hvala predsjednice. Smatram da mi ovdje kao vijećnici moramo donijeti konkretan zaključak za provedbu stečajnog postupka. Ovdje što je dao prilog načelnik smatra da ga treba i podržati. S tim što po zakonskim regulama treba ići to da se vidi ko će taj biti stečajni novi kao upravnik, ali bi isto tako tražio od tog dosadašnjeg stečajnog da se dostavi izvješće što je on radio. Da imamo i to da vidimo šta je, na koji način se to pripravalo i da se, ako nije u redu, pokrene kazneni postupak protiv neprovođenja iste namjene što je trebalo da uradi. Jer mi znamo da on mora odgovarati za to. Da li je uradio kako treba ili ako nije, da se kazneni postupak povede protiv gospodina. Ako je treba i protiv stečajnog sudca. Znači, to je u spregu nešto, ako jedan drugo štiti. Znači, odgovorni su jedan drugi da podnesu izvješće o svom dosadašnjem radu, pa da se to proces što prije ubrza, da se ljudi mogu riješiti, da se mogu riješiti status mirovine i da se namire ostale dugovanja koje Rijepan ima. Toliko hvala. Zahvaljujem. Gospodin Mariću, da li se još neko javlja za riječ? Gospodin Emil Velte, iz Valtenova. Klub vijećnika HDZ-a BiH podržava inicijativu zaposlenih DD Medijapan, ali u dijelu kad se radi o imenovanju novog stečajnog upravitelja, tu nisam 100% siguran da smo na pravom putu. Ne znam koliko može općinsko vijeće donijeti odluku o imenovanju, mislim, znam da sigurno ne može, o imenovanju konkretne osobe, niti čak predložiti, ali definitivno podržavamo, znači, i podržat ćemo zaključak izuzev ovog dijela, znači, gdje tražimo isključivo da se imenuje gospodin Asin Sulapašić za stečajnog upravitelja. Zahvaljujem. Evo, gospodin načelnik. Ima nešto zašto smo nadležni, ima nešto zašto nismo nadležni. Ono zašto nismo nadležni, to se ne smijemo petljati. Ali imamo pravo davati preporuke i sugestije i mišljenja. I to je naše pravo. I u tom smislu, sve ono što je u skladu sa zakonom o stečajnom postupku, mi htjeli ne htjeli moramo podržavati, jer je to zakon, a ono što nije, nemamo pravo sve da hoćemo. Prema tome, ja mislim da bi zaključci trebali ovako od prilike ići. Općinsko vijeće je razmatralo informaciju o toku stečajnog postupka u Medijapanu. I na osnovu svega ovog što smo do sad rekli, nismo zadovoljni zato što se za tri godine ništa nije desilo. Zato što smo pokušavali sa više varijanti i kad su svi donijeli odluku, i odbor povjerovaca, i predsjednik stečajni upravnik i stečajni sudija, kad su rekli da to je dobra varijanta, od toga je prošlo dovoljno vremena, a nije objavljena ni jedna prodaja. Znači, izražavamo svoje nezadovoljstvo i u tom smislu tražimo što prije da se to riješi. A u tom rješavanju podržavamo zahtjev za smjenu stečajnog upravnika, mako to bio, i tražimo od predsjednika suda, ne stečajnog sudije, nego predsjednika suda, da u okviru sa svojim ovlastima imenuje novog stečajnog upravnika. Tačka. Mi možemo reći da je to preporuka vijeća Asim Snula, pa što nije, to je vaša stvar. Ali mi tražimo da se imenuje koga će, to je, ponavljam, njegova stvar, jer on na kraju krajeva je odgovoran i zadužen za to, ali naša preporuka može, a ne mora biti. Koga god vi kažete, nema nikakvih problema. Znači, to je tako. I sljedeće, da završim s ovim, ja bih tražio da sam mjesto vijeća jednu informaciju o stečajnog sudije i stečajnog upravnika, o dosadašnjim aktivnostima, da vidimo šta je i finansijski izvještaj,
Oni nama mogu reći, mi nismo obavezni da to vama damo. Na kraju zakon to i piše tako, oni nemaju obavezu da nam to daju, ali kažu da nemaju obavezu. Ali zašto ne bi, zašto nam to ne bi poslijedili ako nije obavezu, ako to imamo iskrene, poštene namjere da vidimo što se radi, čute, ja ne vidim nikog tajnu, što ne bi radili tako. Znači, da koncipiramo zaključke, tražimo da se to prije riješi i podržavamo ovo što su ljudi rekli da se tamo napravi promjena, isključivo je operativni razlog, da se ne Japan brodu, da bi se izmirilo obaveze, ništa drugo. A sve ostalo, čini mi se, diskusija je suvišna, jer ono što je zakon, to je to, i tražimo operativno da se to provede, i ljudi ne vidim ni jedan razlog. Volio bi da svi sjedimo ovdje. Ne vidim ni jedan razlog ako se proda 20% Medijapana, svi ovi problemi bit će riješeni. I znate ko će dalje imati problem? Imaće dalje problem najveći Elektroprivreda i općina. Jer su nama dužni oko 300.000 maraka, a Elektroprivredi oko 2 miliona. I nama se žuri da naplantimo taj dug. Ali dobro, mi smo nekakve državne ustanove, institucije, ali ovo uposlenici, ostali ljudi pravo na penziju, ostalo, pa tu nema opravdanja, tako, nema ga, jednostavno ne postoji. E sad, šta je zakon nekog ko od radnika i koliko ima pravo, ja opet nemam pravo ulaziti to i ne znam, to je zakon i hvala Bogu po zakonu, pa kako god to. Eto, to je. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za riječ? Ne. Pa možemo li onda zaključiti raspravu? I evo, mislim da je načelnik u ovom svom posljednjem obraćanju informulirao, znači, ove zaključke sa kojima možemo ići i ja predlažem da, evo, budu, ja sam bilježila i Ljilja ima tonski zapis, da, znači, evo, tajnik općinskog vijeća sačini jednu informaciju, formulira, znači, zaključke sukladno ovoj današnjoj diskusiji, odnosno sukladno ovom posljednjem zaključku koji je iznio načelnik i da tu taj zaključak sa sjednice općinskog vijeća uputimo na adrese nadležnih, znači prije svega stečajnom upravitelju i predsjedniku suda. Da li je to imalo neko dopuna za prijedlog zaključka? Nema, možemo se izjasniti, znači, o ovome. Ko je za? Ima li neko protiv? Nema. Ima li suzdržani? Nema. Konstatiram da je zaključak postupku stečaja u Medijapanu, znači da ga ne ponavljam, da je jednoglasno usvojen. Zahvaljujem se našim gostima, djelatnicima Medijapana, predsjedniku vijeća povjeritelja na suradnji i na učešću u današnjoj sjednici općinskog vijeća i nadam se da će ovaj zaključak i ova naša aktivnost urod pod. Zahvaljujem. Doviđenja. Mi nastavljamo s radom, prelazimo na treću točku dnevnog reda, a to je izvješće o izvršenju programa rada općinskog vijeća za 2012. godinu. Pa evo, ja ću kratko uvod, znači materijal ste dobili. Općinsko vijeće je sukladno odredbama statuta i poslovnika o radu obavezno da donosi svoj program rada. Program rada za 2012. donijelo je na svojoj 28. sjednici 21.12.2011. znači stari saziv vijeća donio je program rada. Tim programom bili su planirani zadaci vijeća, nositelji aktivnosti i tromjesečni raspored izvršenja. Također, izvješće o radu općinskog vijeća i njegovih radnih tijela, odnosno izvješće o izvršenju programa rada za prošlu godinu, ima za cilj da sagledamo ostvarenje vlastitih programskih zadataka i aktivnosti, te informiramo građane o najznačajnijim pitanjima realiziranim u proteklom periodu. Evo ovdje, znači, služba
uradila ovaj, određenu statistiku koliko je održano ukupno 8 sjednica, od kojih je 7 redovitih i konstituirajuća sjednica općinskog vijeća. Ukupno je doneseno 90 akata, od kojih je 26 odluka, 22 rješenja i tako dalje. Svoju općinsko vijeće, svoju aktivnost zasnivalo je na, prema utvrđenim točkama dnevnog reda, koje su se redovito usuglašavale na sjednicama kolegija. Znači, kolegij se redovito održavao, kolegij je imao svoj dnevni red i kolegij je sačinjavali su se zapisnici kolegija koji su uredno redovito dostavljani vijećnicima. Znači, svi poslovi općinskog vijeća svrstani su u tri kategorije. Oni koji su bili predviđeni programom rada za 2012. i realizirani, poslovi koji nisu izvršeni, a predviđeni programom rada, i u treću grupu poslovi koji su izvršeni, a nisu bili predviđeni programom rada. Pretpostavljam da ste svi praktično pročitali materijale i evo ja ću napomenuti ukratko, znači u 2012. Možda je bilo malo više poslova koji su bili planirani, nisu realizirani. Pa u ovoj drugoj, znači skupini poslova, određena izvješća, informacije, nacrti akata, da kažem, nisu realizirani iz razloga što je 2012. bila izborna godina, što je posljednja sjednica starog vijeća održana 21.6., prva radna onda 6.12.2012. Znači, 5,5 mjeseci bio je određeni zastoj u radu, znači zbog ljetnog odmora, zbog svečane sjednice i onda izbora. Tako da su određeni poslovi ostali nerealizirani u 2012. Evo, navešću samo recimo izvješće o izvršenju proračuna za 6 mjeseci dok je novi saziv počeo s radom, već je prispjelo izvješće za 9 mjeseci, pa onda nije bilo svrhe razmatrati izvješće za 6, a kad već imamo za 9. Evo, to je znači izvješće koje je sačinila ovamo stručna služba općinskog vijeća na čelu sa našom tajnicom. Materijal je pred vama i evo dajem na raspravu da li ima određenih primjedbi, sugestija, prijedloga. Izvolite. Da li se neko javlja? Gospodin Ervin Prosjanović, vijećnik. Pozdravljam sve prisutne i cijene slušalice Radio Kišević. Kada je u pitanju informacija o radu općinskog vijeća, mislim da bi ovu informaciju bivši predsjednik možda bolje razložio, ali eto. Ja bih samo da kažem nešto vezano za ove poslove koji nisu izvršeni, a predviđeni su bili programima. Pa bi se, prije svega govorim zbog slušalaca radija, da se osvrnem na informaciju o financijskom poslovanju sportskih klubova. Također, informacija o aktivnostima udruženja građana i informacija o ostvarenim poticajima iz oblasti poljoprivredne proizvodnje, da se pokuša u ovoj tekućoj godini, znači ubaciti plan rada i da se uradi, znači u toku ove godine. Ako je to moguće, i ono mogu u svojim tekućima. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za riječ? Ima li neko? Nema, možemo pristupiti u glasovanju.
znači ko je za to da usvojimo izvješće o izvršenju programa rada općinskog vijeća za 2012. godinu u formi koje je predloženo uz primjedbe koje je uputio gospodin Prosjanović. Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih? Nema. Konstatiram da je izvješće o izvršenju programa rada općinskog vijeća za 2012. godinu jednoglasno usvojeno. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda, a to je program rada općinskog vijeća za 2013. godinu. Pa evo opet ću ja kratki uvod. Dakle, program rada općinskog vijeća za 2013. godinu sačinjavaju pitanja iz mjerodavnosti općine kao jedinice lokalne samouprave utvrđene Ustavom Federacije, Ustavom Kantona Središnja Bosna, Zakonom o principima lokalne samouprave u Federaciji BiH, Statutom općine i Poslovnikom o radu. Poštujući odredbe znači Poslovnika u provedbi procedure za pripreme i izradu ovog programa rada. Dakle, ovaj program rada je urađen u formi prijedloga. Predsjedatelj i tajnik općinskog vijeća pribrali su prijedloge, sugestije i mišljenja o pitanjima iz mjerodavnosti vijeća. Tako da smo evo odmah po konstituiranju sjednice, znači po konstituiranju vijeća, već 26.11. uputili pisano priopćenje koje je išlo putem lokalne radiopostaje Busovača, kojim smo pozvali sve zainteresirane, odnosno vladino udruženje, političke stranke, javna poduzeća, ustanove, općinskog načelnika, općinske službe, vijećnike, povjerenstva, kulturne institucije, sportske klubove, sve građane da svoje prijedloge za plan, program rada općinskog vijeća za 2013. dostave, znači u tajnici općine do 13.12.2012. godine. Svi pristigli prijedlozi, znači razmatrali smo i kolegi se opredijelio prema njima i formirao znači ovakav prijedlog programa rada za općinskog vijeća za 2013. Nastavljajući onu praksu da se ovaj tabelarni pregled aktivnosti sačini, znači da se rasporedi prema tromjesečima u 2013. godini. Pokušali smo, znači krenuli smo na osnovu onog prethodnog programa rada, prikupljajući, uvažavajući sve znači primjedbe, sugestije i došli smo do ove forme koju vam danas nudimo na usvajanje. Ukoliko ima određenih primjedbi, evo, izvolite, tu smo. Dakle, nismo program rada pravili u formi nacrta, budući da, evo, kažem, u 12. mjesecu smo bili u stisci s vremenom, a imali smo, znači, dovoljno vremena da prikupimo informacije, prikupili smo i procijenili smo da možemo program rada dostaviti u formi prijedloga, a da sve primjedbe, evo o svim primjedbama, eventualnim dopunama, da se izjasnimo na samom vijeću, jer ne znam koliko bi imalo smisla u nekakvom trećem i četvrtom mjesecu donositi program rada za 2013. godinu. Toliko od mene, otvaram raspravu, izvolite. Gospodin Hilmija Šečić, predsjednik Kluba vijećnika SDA, izvolite Hilmija. Hvala predsjednice, pozdravljam sve prisutne, kao i slušalce radio Busovače. Klub vijećnika Stranke demokratske akcije na svojoj sjednici razmatra program rada općinskog vijeća Busovača i uglavnom je stanovišta da je ovo
taj okvir je dobro koji treba priznati s tim da podržavamo. Ovo što je kolega Ranije rekao, da se uvrsti onaj dio koji u prošle godine dostavljen, a svakako bit će vjerojatno toga što ovim programom nije obuhvaćeno, a bit će urađeno naredno u ovom zemlju. Hvala. Zahvaljujem. Sljedeći gospodin Emil Velta, predsjednik Kluba vijećnika HDZ-a. Ja moram priznati da smo mi na klubu raspravljali, pregledali smo prijedlog programa rada općinskog vijeća za 2013. godinu. Iskreno, meni osobno se sviđa ovakav način pregledanje, po tromjesečjima prikazan tabelarno sve aktivnosti, s tim da evo, ja imam, nemam primjedbu, ali imam par sugestija za ovaj program rada. Znači, budući da smo predvidjeli pod 6. točkom dnevnog reda izvješće o realiziranim odlukama i zaključcima općinskog vijeća za razdoblje 1.5.2012. do 1.1.2013. godine, ja predlažem da u prvom tromjesečju na stranici 4 pod 16 dodamo jednu rubriku i predvidimo ovu točku dnevnog reda, znači predvidimo ovo izvješće o realiziranim odlukama i zapisima općinskog vijeća za razdoblje 1.5. do 1.1.2013. godine. Također, predlažem u ovom prvom tromjesečju u točki 12 informacija o aktivnosti športskih klubova registriranih na području općine Busovača i da se pridoda iz trećeg tromjesečja srpanj rujan točka 4 informacija o financijskom poslovanju športskih klubova, odnosno da se objedini ova točka 4 iz trećeg tromjesečja sa ovom točkom 12 u prvom tromjesečju. Znači informacija o aktivnostima športskih klubova registrirana na području općine Busovača i informacija o financijskom poslovanju športskih klubova. Također, prijedlog da se ovaj program rada objavi na web stranici općine Busovača, da se ova stranica po mogućnosti malo češće ažurira i da se malo vodi računa o tome. Hvala. Ko se dalje javlja za diskusiju? Gospodin Zoran Marić. Klub Hrvatske demokratske zajednice 1910 razmatrao je ovaj program rada. On je temelj za rad u ovoj godini, s tim što bi se trebalo možda još dodati, podržavamo ovdje sve što je izneseno, s tim da se još jedna aktualizira točka u prvom tromjesečju oko uposleni na prostoru općine Busovača i njenog razvitka. Da vidimo što je to poduzeto, na koji način pomoć našem gospodarstvu, da barem krene iz točke stajanja. Vidimo da stoji, ništa se ne dešava, prema tome da vidimo šta možemo i mi kao općinski vijećnici tu pomoći. E, toliko hvala. Zahvaljujem. Gospodin Irfan Rizić, vijećnik. Pozdravljam vas, predsjednice, pozdravljam sve prisutne i podržavamo ovaj program rada općinskog vijeća za 2013. godinu. Imamo jedan prijedlog da se u informaciju program rada za 2013. godinu uvrsti informacija o provedenim izborima u mjesnim zajednicama općine Busovača. Mislim da ne. Da. Znamo da je obaveza da se izbori u mjesnim zajednicama obave do kraja, činim se, trećeg mjeseca, tako da imamo i tu informaciju. Za koji period to sam? Pa dobro, nije to kad se uvrste, ali da imamo to u ovom programu. U drugom kvartalu. Jeste, dobro. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja? Gospodin Zijad Prosjanović. Aha,
do kraja. Ja ću reći da treba podržati ovakav program rada i nadam se da ćemo ga ostvariti zajedničkim snagama i podržao bi HDZ-a 90 da se malo krene više oko ovaj prijedlog. Da li se još neko javlja za riječ? Dobro. Dobro, da, evo, možemo zaključiti raspravu uz preporuku i prijedlog da stručna služba formulira, objedini sve ove znači konkretne zahtjeve koji su bili i prijedloge i sugestije koje su upućene na ovaj program rada, da uradi prečišćeni tekst programa rada i da ga na kraju svi imamo. I evo možemo preći na izjašnjavanje. Ko je za to da usvojimo prijedlog programa rada općinskog vijeća za 2013. godinu uz sve primjedbe koje su iznesene na ovoj sjednici? Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih, nema. Konstatiram da je prijedlog programa rada općinskog vijeća za 2013. godinu jednoglasno usvojen. Prelazimo na petu točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o visini naknade članovima općinskog izbornog povjerenstva za 2013. godinu. Pa evo, ja predlažem da gospođa Ljilja kao član općinskog izbornog povjerenstva da nam ukratko pojasni razlog donošenja ove odluke. Izvinite, molim. BHT, ova državna televizija, tu početku s njim neku emisiju okusovać. Pa volim da uđu na sjednicu vijeća, eto da i to budu. Pa ako nije sklupan čašljaj. Oćemo. Svijet. Ajde. Znači, kada bez tona, jel tako? Samo birate, ovo će biti insertno. Dobro, možemo mi nastaviti s radom, znači najavili smo petu točku dnevnog reda u kojoj će nas gospođa Ljilja izvijestiti o razlogu donošenja ove odluke. Ma ova odluka o visini naknade članovima općinskog izbornog povjerenstva donosi se u principu svake godine. Do donošenja ove odluke od strane Centralne izborne komisije bio je to raznolika naknada u zavisnosti od općina. Međutim, ono što vas interesuje to je koliki su to iznosi te naknade. Znači, Centralna izborna komisija donijela je odluku o toj visini u kojoj se kaže da u izbornoj godini, prema toj odluci, članovi općinske izborne komisije primaju naknadu u visini vijećničkog paušala. Znači u 2013. godini, 2012. primali smo po 200 maraka članovi, Admir, ja i gospodin Miroslav Čandra, a u neizbornoj godini, znači kada nije izborna godina kao što je ova, ta naknada se utvrđuje u visini od 30% isplaćenog paušala odbornika, odnosno vijećnika, znači da to iznosi 60 konvertibilnih maraka. Ništa više, mada je u obrazloženju ove odluke sve napisano. Nije dobro isplaćeno. Pa neće ni nama biti naknad. Zahvaljujem. Da li ima pitanja, sugestija, prijedloga? Nema, možemo pristupiti izjašnjavanju. Inače, zakonom je predviđeno znači da se za svaku godinu donese, jel tako Ljiljo, da se donese odluka o visini naknade članovima općinskog izbornog povjerenstva. Samo još da kažem, ovo je sve, sredstva su predviđena u proračunu. Samo malo, sredstva su predviđena u proračunu. Znači, mi donosimo odluku da ona služba može isplaćivati naknade, jer služba ne može bez odluke općinskog vijeća isplatiti nikome naknade.
Da li ima još nekih primjedbi, sugestija? Nema. Možemo pristupiti glasovanju. Znači, ko je za to da se donese odluka o visini naknade članovima općinskog izbornog povjerenstva za 2013. kako stoji u prijedlogu odluke? Ko je za? Ima neko protiv? Nema suzdržani, nema. Konstatiram da je odluka o visini naknade članovima općinskog izbornog povjerenstva za 2013. godinu jednoglasno donesena. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda, a to je izvješće o realiziranim odlukama i zaključcima općinskog vijeća Busovača za period 1.5. do 1.1.2013. godine. Općinskim akcionim planom za tekuću 2012. godinu u okviru projekta lokalno je primarno komponenta potpora općinskom vijeću koji je rađen zajedno sa misijom OSC-a. Dakle, predviđeno je kreiranje baze podataka i popis odluka koje su donesene na sjednicama općinskog vijeća u ovom periodu. Zašto 1.5.? Zato što je u prethodnom sazivu izvješće do 30.4.2012. već usvojeno. Znači, sad nastavljamo sa ovom praksom. To je praktično, evo, popis odluka sa sjednica od 30.5. do kraja 2012. godine. Znači, koje čine bazu podataka koju kreira ovamo služba općinskog vijeća, koje su odluke koje su donesene u ovom periodu. U ovom periodu, znači, tu je doneseno 20 odluka, 12 zaključaka i ovo je, dakle, naša obaveza da jedno ovakvo izvješće usvojimo kao osnovu za formiranje baze podataka. Ima li, otvaram diskusiju po ovoj točci dnevnog reda, ima li primjedbi, prijedloga? Nema. Možemo pristupiti za glasovanje. Ko je za to da se izvješće o realiziranim odlukama i zaključcima općinskog vijeća za period 1.5. do 31.12. usvoji u formu koju ste dobili u materijalima? Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih? Nema. Konstatiram da je ovo izvješće o realiziranim odlukama i zaključcima općinskog vijeća za period 1.5. do 31.12.2012. jednoglasno usvojeno. Prelazimo na 7. točku dnevnog reda, prijedlog proračunskog kalendara za 2014. godinu. Prijedlog proračunskog kalendara je zakonska obaveza koju ovi stariji vijećnici poznaju, znači svake godine u ovo vrijeme otprilike na prijedlog službe za financije donosi se proračunski kalendar za izradu i donošenje proračuna za 2014. godinu. Ovaj prijedlog je razmatralo i naše povjerenstvo za propise, a povjerenstvo za proračun nije iz onog prostog razloga što ovdje nema nekakve kreativnosti, znači povjerenstvo za propise, Emile, ukoliko ima potrebe da izneseš stav, nema, znači ovo je isključivo zakonska obaveza, isključivo rokovi koje određuje zakon, ja možemo vidjeti, znači da već 3.5.2013. počinju aktivnosti na izradi i donošenju proračuna za 2014. godinu. Praksa je bila da naša pomoćnica načelnika izvijesti ukratko, dadne uvod vezano za ovu točku, budući da nje danas nema, ne vidim nikog iz službe za financije, da li uopće ima potrebe za dodatnim pojašnjenjima, mislim da i nema. Pa evo, ja dajem na raspravu ipak ovaj proračunski kalendar za 2014. godinu, pa izvolite. Ima li neko primjedbi, prijedloga? Nema, možemo zaključiti raspravu. Ko je za to da
se proračunski kalendar za izradu i donošenje proračuna za 2014. i financijskog plana za period 2014-16. godina usvoji u formi prijedloga kakav smo dobili materijalima. Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih? Nema, konstatiram da je prijedlog proračunskog kalendara za izradu i donošenje proračuna za 2014. godinu i financijskog plana za period 2014. do 2016. godina jednoglasno usvojen. Prelazimo na 8. točku dnevnog reda, a to je prijedlog programa zajedničke komunalne potrošnje za 2013. godinu. Prijedlog proračuna sačinila je nadležna općinska služba, pa evo ja predlažem da nam se ukratko prezentira. Znači, prijedlog smo dobili materijalno, ali evo, zbog slušatelja, gospodina Nasera, pa ću predložiti da nam ukratko prezentira ovaj prijedlog programa zajedničke komunalne potrošnje. Hvala, većini od vas poznata ova tematika i sadržaj, znači ovog programa zajedničke komunalne potrošnje, jer on se svake godine u ovom dobu, znači početkom negdje u mjesecu, je obavezno da se nađe na dnevnom redu općinskog vijeća, tako je znači i ove godine. Tako da, znači, prilično ste upoznali sam se sa ovom tačkom dnevnog reda. Zakonska osnova je Zakon o komunalnoj djelatnosti, znači Federacije Bosne i Hercegovine, i za ovu godinu, znači, ove sve stavke ovdje koje su nabrojane, su zakon, znači ništa se ovdje nije novo izmišljalo, i neke stavke su dodate, jer imamo mi pravo, općinsko vijeće ima pravo na to, ako uđe na neke stvari treba ubaciti u ovaj program. Za 2013. godine za ovaj sredstva, za ovu namjenu planirano su iznosu 233 milijuna maraka, od čega, znači, 128 milijana ide direktno na potpore zajedničke komunalne potrošnje, a 105 milijana je za javnu rasvjetu. Prošli put je bilo neki primjedbi da aktivno učešće u izradi programa nije uzelo, znači, direktni vršioca ovih poslova javnog komunalnog preduzeća. Ove godine to smo, znači, mi smo to uvažili, otklonili i direktno, znači, na izradi učešće u izradi je uzelo, znači, direktor javnog komunalnog preduzeća i zajednički se mi, znači, ovaj prijedlog napravili. Što se tiče, znači, razlike za prošle godine, ovdje smo malo detaljnije i preciznije neke poslove, znači, definisali to na prvo brojeve, kako smo rekli koliko ima slivnih kazovodnijske odvodnje u nekim ulicama, i malo smo prečistili tek što se tiče ulica, bilo je izmjena ulica, tako da smo te stvari ispravili. I za razliku od prošle godine uveli smo dvije nove aktivnosti, a to je, znači, rješavanje problema vodozahvata za ove potrebe kroz gradski dio što proću. Tu smo, znači, planirali sredstva da to konačno saniramo i da više nemamo problema sa tim, i uveli smo stavku čišćenja rijeka i lokalnih, znači, općini Busovača, i tu smo predali sredstva, a ostalo smo se morali, znači, uklopiti u ovaj iznos, nismo mogli da pripravimo, jer prilike ostalo isto. Znači, svi ovi poslovi, to znači, što kaže predsjednica, možda da ih čitam, neće nam puno godina smjera, znači imamo čišćenje saobraćajne i javne drugih površina tvoje općine Busovača, gdje, znači, spada radina, prikupljanje, odnošenje i deponovanje otpada sa saobraćajne i javne drugih površina, radina, prikupljanje, čišćenje, posipanje, odvoz snijega s ulica i trotoara, i te je čišćenje pijeskog zivičnja preko grada. Pod dva je, znači, su poslove odloženja i deponovanje komunalne otpada, gdje spada subvencioniranje troškova za korištenje deponije, zatim održavanje javnih saobraćajnih površina, pod tri, pod četiri održavanje i uređenje javnih zelenih površina i parkova, pod pet je održavanje oborinske kanalizacije, prvnih kanala, oborinske odvodnje, užim urbanom području i određenje oborinskih voda, šest dekoracija, grada, sedam upravljanje, ulica, osam je nepredviđeni, troška, devet je javna rasvjeta. Mi smo, znači, kao se dobili materijalu, rasporedili ova sredstva koliko smo mogli, i ono je najbolje da to uradimo, i to je to, vi ste to dobili.
onaj, i ukoliko ima kakvih primjedbi, prijedloga, sugestija, izvolite. Koliko ima pravo. I ovaj program, prijedlog programa obavljanja zajedničke komunalne potrošnje razmatralo je povjerenstvo za propise na koje nije imalo primjedbi i dajem ovu točku dnevnog reda na raspravu. Ko se javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić. Izvolite, Zorane. Hvala lijepa. Razmatrajući ovaj prijedlog programa podnašanja usluga i zajedničke komunalne potrošnje za 13. godinu, gledam da ovdje su izostavljene dosta ulica. Smatram, ako smo mi općina i grad, da ovdje treba obuhvatiti sve ulice, ne izostavljati jedne prioritete, druge nisu. Smatram da to treba uvrstiti, jer pojedine ulice još nisu ni asfaltirane, pa se nema ni što se kaže kamion pjeska da se zrtu, da se saniraju barem one rupe, a da ne kažem da se metu i vera. Smatram da ovo treba dopuniti i što se tiče jednog dijela održavanja zelenih površina, da se uvrsti prema groblju Carica, onaj dio jeste ulica Carička do groblja, on govori da se praktički može i tu čistiti, odnosno kresiti granje putem komunalne djelatnosti. Što se tiče druge, podržavam ovo što je ovdje izneseno, s tim znači da se ovo može uvrstiti da, da faktički grad liči grad. Imam ovdje zamjerku glede održavanja zimskog održavanja. Jedne ulice uopće se ne čiste, sredstva se kažu izdvaju, ove godine smo im planirali 120.000, koliko meni poznato, ali znam da moja ulica, tamo da ne kažem, nikad do sad nije da je prošao, njom gospodin pa očistio nije to nikad radi. Prema tome mora se to malo gledati, kome se daju novci i kako se sklapaju vaši novci. Ne može dobiti to netko neće raditi, dobije novce po zlatu. Koliko problem? Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Emil Velta, predsjednik kluba vijećnika HDZ-a BiH. Slažem se sa diskusijom gospodina Zorana Marića i klub Hrvatske demokratske zajednice BiH je raspravljao o ovom prijedlogu programa obavljanja usluga zajedničke komunalne potrošnje za 2013. godinu. Ima par tehničkih pogrešaka, pa ću prije to, znači 9 točka je umjesto 10, znači 8 nepredviđeni troškovi, pa 9 je radna rasvjeta, a ovdje navodi se da je to 10 točka. Ovako ja ću par konkretnih prijedloga. Znači, rekao sam da već većim dijelom diskusije slažemo se sa stavom gospodina Zorana Marića, odnosno stavom kluba vijećnika Hrvatske demokratske zajednice 1990. Samo ovdje bi konkretno dodali čišćenje prometnih i drugih površina Borčočne Busovača pod A. Dodali bi točku 20, da to bude Željeznička ulica i Carički put. Znači, budući da se radi o gradskim grobljima, pravoslavnom, muslimanskom u ovoj Željezničkoj ulici, znači da se čisti od tiškove pumpe do grobalja i Carički put isto tako, znači i pod A i pod B. Znači, molim samo službu da razmotri ovaj prijedlog, koliko je to moguće, znači i pod A, radovi na prikupljanju, odnošenju i deponiranju otpadaka sa prometnih, javnih i drugih površina, i pod B, radovi na čišćenju, prikupljanju, posipanju i odvozu snijega sa ulica i trotoara u gradu. Prijedlog programa je definitivno korektno napravljen, s
tim da ima ovih par prijedloga još, znači uvrštavanje par ulica koji se nikako ne čiste, znači zamolio bih službu da to razmotri, a više bih volio vidjeti izvješće o realizaciji programa obavljanju usluga zajedničke komunalne potrošnje, pa tu se moglo definitivno više raspravljati. Hvala. Zahvaljujem, gospodine ministre. Da se dalje javlja za riječ gospodin Ervin Vasjanović, vijećnik. Pozdravljam znači još jedan put cijenim vijećnike i druge slušalce. Kad je u pitanju radovi na čišćenju, kupljanju, posipanju, odnos snijega sa ulica i trotara u gradu i van gradskih sredina, ja bih zamolio da se u stavci 17 platiteljske ambulante Kaćuni, izgradnje ratnih vojnih invalida u Kaćunima, samo dodaje šerijsko spomen obilježje, pošto se tu radi o jednom sklopu, dakle, više dakle, zgrada koji se nalazi u jednom znači, sklopu, da se samo znači, u ovoj stavci 17 dodaje šerijsko spomen obilježje. Što se tiče ovog prijedloga, imamo takvu komunalnu potrošnju kako imamo i moramo se pokriti s tim što imamo i daj Bože da imamo više. Hvala. Gospodin Hilmija Šečić, predsjednik kluba vijećnika SDA. Izvolite, Hilmija. Hvala, predsjednice. Klub vijećnika stranke demokratske akcije također je mato ovaj prijedlog programa komunalne potrošnje za nekuću godinu. Nije imao nekih posebnih pitanja, prijedloga, pitanja kada je uvedi sama ovih prijedloga. S tim da, slušajući ovo današnje rečeno, ja lično jesam za to da se proširi kada je pitanje čišćenje i zimsko održavanje, međutim, ukoliko to financijska sredstva dozvoljavaju, da se proširi i čišćenje i zimsko održavanje na ostale ulice i na druga mjesta u gradu. Zahvaljujem, gospodine Hilmija. Ko se dalje javlja za riječ? Da li ima neko? Nema, možemo onda zaključiti raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Pa evo, predlažem znači da se usvoji prijedlog programa za obavljanje usluga zajedničke komunalne potrošnje u formi koju smo dobili uz preporuku službi da usvoji, da se usvoji, znači da se uvaže svi ovi prijedlozi koji su izneseni u raspravi, znači i naravno uz praćenje da se uz raspoloživa sredstva postigne najbolji mogući efekat. Evo to, ukoliko može da se formulira zaključak, pa možemo pristupiti glasovanju ko je za to da se usvoji prijedlog programa za obavljanje usluga zajedničke komunalne potrošnje uz uvažavanje primjedbi koje su date na tijekom rasprave. Ko je za? Stino, oproste, predsjednice, moram reagirati. Vezano za, ako ćemo dodati održavanje ispred spomen obilježja, onda moramo to uvrstiti i održavanje i čišćenje ispred spomen obilježja i gradskog centra. Ja mislim da se to negdje podrazumijeva u ovom popisu, ja zaista nisam detaljno. Ako bude čišćenje snijega, odvoz snijega, onda trebalo bi uraditi to i ispred ovog spomen obilježja. Pa mislim da se to podrazumijeva u ovim zelenim površinama, mi nemamo nekakvih zelenih površina, ali smatram da se to, evo, da li na nekoj službe, znači da pojasnimo ovu situaciju. Pa ti ja samo evo, sva otečica, ja? Ništa se ne podrazumijeva, sve treba narediti. I evo, znaju ljudi koji se brinu o spomen obilježjima, da treba zvati komunalno potreće ili nekoga kao su neki vlagdan i maljakat da ode. Znači, treba isključivo da stoji jedno, drugo, ako ima i treće, da su dužni da to održi i da se to plati. A da ne razmišljaju ljudi ovdje kako će. Nemojte dozvoliti da to bude podrazumijevati.
Ono što se podrazumijeva nije obavezno. A ovo treba biti obavezno gospodin obilježja. Inače osnovno. Zahvaljujem. Evo, u redu. Da li ima, znači, drugih mišljenja, drugačijih? Može se prihvatiti ovaj zaključak koji je, evo, decidno, evo, da se, znači, pronađe ovdje, da znači, obavezno spomen obilježja uđu u prioritet za održavanje, znači, za čišćenje odvoza otpada i čišćenje od snijega. To je, evo, temelj rekao za ono snijeg, to ima tu zimsko željnička se čisti, znači, već je to obuvačeno. Nije ovdje predviđeno. Znači, ovdje je obuvačeno u zimskom redu, željeznička i carca. Znači, ali to treba upisati. Ali imaju upisane u redovnom. Ne može na dva mjesta. Razumijete? Znači, u redovnom zimskom održavanju ima skroz se čisti ulica, skroz do zimskog održavanja. Da bi govorio na posao, ali ovo ovdje stoji odvoženje snijega. Ima to, ima i za carcu. Nema ulici, pa i odloženje smeće. Ovako, ja koliko sam shvatila i budući da sam učestvovala u radu kluba vijećnika, smisao je bio da se i Carički put i Željeznička ulica obuhvate u redovito čišćenje prometnih i drugih površina i pod A i pod B, znači na prikupljanje i odvoženju otpada s prometnih površina, ali ujedno i čišćenje snijega. Mislim da tu, evo, Emil je precizno iznio i smatram da, evo, znači da se uz ove dvije ulice prije svega, zato što one vode do naših grobalja, što su one jako frekventne, pa time se i prljaju, ali isto tako, ako se ne čiste o nas, onda su nam loša slika grada. Eto, to je bio smisao ovog prijedloga. Možemo li, znači, još jednom da formuliramo zaključke, da služba, znači, ugradi sve ove primjedbe, vidim klimanje glavnih znaka i odobravanja za sve jedan prijedlog. Ko je za to da se usvoji, znači, prijedlog programa obavljanja usluga zajedničke komunalne potrošnje uz uvažavanje svih primjedbi koje su iznesene? Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih? Nema, zahvaljujem, konstatiram da je prijedlog programa obavljanja usluga zajedničke komunalne potrošnje za 2013. uz određene primjedbe jednoglasno usvojen. Prelazimo na devetu točku dnevnog reda. Prijedlog zaključka o neprihvaćanju ponude za preuzimanje neizgrađenog građevinskog zemljišta od Bokunović Duška. Pa, evo, ukoliko predlagač ima potrebe da nam pojasni. Dobro, ovo je znači određena praksa koju smo, činim se, i na prošloj sjednici vijeća imali malo drugačije formulirano, suština ista. Ko je za to da se usvoji zaključak o neprihvatanju ponude za preuzimanje neizgrađenog građevinskog zemljišta od gospodina Bokunović Duška? Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih? Nema, konstatiram da je zaključak o neprihvatanju ponude za preuzimanje neizgrađenog građevinskog zemljišta jednoglasno usvojen. Prelazimo na desetu točku dnevnog reda, a to je završni izvještaj inicijative Lokalno je primarno, komponenta podrška općinskom vijeću općine Busovača, koje je završeno u mjesecu srpnju 2012. godine. Budući da je ovdje predstavnik misije OSC-a, evo, Amir, da li ima? Na prošle godine po zahvaljujem, ovo je znači više informacija, stari vijećnik su u tijeku, da je ovaj projekat završen, da je ovo izvješće usvojeno, praktično realizirano, da je u općini uručen određeni certifikat i ovo je više radi upoznavanja novih vijećnika. Uz ono što sam ja na posljednjoj stranici vidjela, pred posljednjoj,
preporuke za naredni period, mislim da ove preporuke da treba da ih se držimo, znači da ovaj trud koji je bio posljednje 3-4 godine ne bude uzaludan, nego da on zaista bude, znači da nastavimo sa poboljšanjem, sa primjenom svih onih kriterija za poboljšanje rada općinskog vijeća. Evo, ima li neko drugi primjedbi i prijedloga po pitanju ove točke dnevnog reda? Nema. Evo, ima gospodin Ustav. Malo se šalo, malo sa zbiljom. Prihvatam ja izvješće korektno, završno izvješće stoji. U tijelu sam što radi emisija OST-a, ali kad oni nama nekad formaliziraju, da ne kažem malo i nekako drugčije, ali formaliziraju stvari, pa imam primjedbu ovdje, moram postaviti ko je napisao ovo izvješće. Neka je radna skupina napisala ovo izvješće, pa na kraju vidi da stoji ko je obradio izvješće, obrađivač materijala. Ja sam mogu s njima ovo napisao. Mislim da je primjedba na mjestu. Pa evo, imam potrebe pojašnjenja. Drugi put ne bude potpisan, da znamo koga ćemo. Ovo je sad mi par nakupišta koje su dobile sve opšte, znači koje su osjećala, evo bi ja možda mogao nekako uditi u sugestiju da su i neki učišta koji dostavljaju tako da ste. Hvala vam sad za slušanje sugestije. Zahvaljujem. Izvješće, ovo ne usvajamo, znači primamo znanje. I možemo preći na 11. točku tekuća pitanja. Za tekuća pitanja u stvari nije ništa predviđeno, nije niko ništa predložio. Završavamo s radom, zaključujemo ovu sjednicu. Evo sugestije naše tajnice, da je vijećnička naknada, ukoliko neki ne znaju, za prosinac mjesec bilo proteklih, ne znam, nije desetak dana, pa evo, znači, to je za...